Pozdrav svima, ja sam Toni Milun, a danas obrađujemo nastavnu jedinicu pravokutni koordinatni sustav u ravnini. Na početku ćemo naučiti što je to urođeni par brojeva, zadaćemo koordinatni sustav u ravnini, vidjet ćemo što su to koordinate neke točke, upoznaćemo se što su kvadranti i koliko ih ima, što je to apsisa i ordinata, polovište dužine u koordinatnom sustavu u ravnini, imat ćemo zadatke s natjecanja, i domaću zadaću koju ćete samostalno riješiti nakon što pogledate ovu, ovu nastavnu jedinicu. Tko voli gledati filmove i ići u kino? Kad kupite kino u ulaznicu, na ulaznici vam pišu dva broja. Jedan broj je u kojoj ćete redu sjesti, a drugi koje, koja sjedalica, na kojem mjestu. E sad ovako. Ako vam piše primjerice treći red, sjedalica četiri ili četvrti red sjedalica 3, je li to isto? Naravno da nije. Tako ćemo uvesti pojmove uređeni par brojeva. Uređeni praj, par uh, brojeva ima dva elementa. Piše se ovako. x, y. I točno se zna koji je, red, koji je broj prvi, a koji je broj drugi. Što znači da 3,4 nije isto što i 4,3. Ako imamo dva uređena para brojeva, zapisujemo ih u zagradi, prvi broj, zarez drugi. Oni su jednaki, znači prvi je a, b, a drugi je c, zarez d. Jednaki su jedino ako je prvi element u prvom uređenom paru jednak prvom elementu u drugom uređenom paru, odnosno ako je a jednako c i b drugi element jednak drugom elementu D. Znači, kad vi dođete u kino, uređeni par brojeva je prvo vaš red, jel, ako je tu platno, prvo ćete pogledati u kojem redu sjedite, prvi, drugi, treći, četvrti, peti ili ne znam ja koji, dođete do svog reda, a onda idete do vaše sjedalice 1, 2, 3, 4, 5, 6. I prije nego krenemo na koordinatni sustav u ravnini malo ćemo se pozabaviti uređenim parovima. U primjeru 2 trebamo odrediti x i y tako da uređeni parovi budu jednaki. Primjera vrlo jednostavan. Uređeni par x4 mora biti jednak u uređenom paru 5,4. Dakle, to je moguće ako je prvi element jednak prvom elementu, dakle x jednako je 5 i drugi element drugom. 4 jednako 4, to se vidi da je jednako prema tome. A zadatak je riješen. Odredili smo x, x je 5. Y nije ni bilo. B zadatak. 2x i 1,1 četvrtina čine prvi uređeni par, a drugi 2 minus 4x i 1 minus y minus 5 kroz 2. Da bi ova dva uređena para bila jednaka, izjednačujemo prvi element s prvim elementom. Znači 2x jednako je 2 minus 4x i drugi element, jedno jedna četvrtina, treba biti jednako 1 minus y minus 5 kroz 2. Trebamo riješiti i jednu i drugu jednadžbu. Zapravo smo dobili dvije jednadžbe s po jednom nepoznanicom. Kako se ova rješava? Nepoznanice lijevo. 2x je bio lijevo od znaka jednako, ostaje lijevo. Minus 4x je bio desno, Mijenjajući stranu, mijenjaj predznak u plus. Jednako je 2. 2x i 4x su 6x. -eva. Jednako je 2. I kad sve podijelim sa 6, dobit ćemo x jednako je 2 dijeljeno 6. Budući da rješenje nije prirodan broj, niti neki cijeli broj, možemo pisati u obliku razlomka dvije šestine. Je li to to? Uvijek kratimo do kraja. 2 i 6 se mogu kratiti s 2. 2 dijeljeno 2 je 1, a 6 dijeljeno 2 je 3. Druga jednadžba. 1 cijelo i 1 četvrtina je 1 minus y minus 5 kroz 2. Prvo imamo mješoviti broj kojeg moramo prikazati u obliku razlomka. 1 puta 4 je 4 i 1 je 5. 5 četvrtina jednako 1 minus y minus 5 kroz 2. Prvo se inače piše razlomačka crta, što ja sad nisam napravio, zato, ali dobro, izašlo mi je u redu da je razlomačka crta u razini sa znakom minus. Što sad radimo? Množimo s zajedničkim nazivnikom. 4 i 2 zajednički nazivnik je četiri. Pet četvrtina puta četiri četiri i četiri pokratimo ili možemo ovako reći. Četiri dijeljeno četiri je jedan i puta pet je pet. Jednako je. E sad, mnogi od vas bi zaboravili da i broj 1 moramo pomnožiti sa 4. Nemamo to zaboraviti. 1 minus 4 je 4 minus 4 dijeljeno 2 je 2. Budući da su broniku dva člana, nećemo odmah množiti, nego ćemo pisati dva puta pa u zagradi y minus 5. Zašto smo to napravili, vidjet ćemo. Sljedeći korak je osloboditi se zagrade po pravilu kako treba. Ili ćemo izračunati ovo u zagradi, y minus 5, to ne možemo oduzeti jer ne znamo koliki je y. Onda distributivnost, ako je ispred zagrade minus 2, množimo ga s prvim i s drugim članom u zagradi. Znači, 5 jednako je 4. Minus 2 puta y je minus 2y i minus 2 puta minus 5 je plus 10. E sad ovaj plus 10. Mnogi od vas kad bi, kad ne bi pisali ovi puta 2 pa zagrada, nego u ovom koraku, znači 4 dijeljeno je 2, idu automatski množiti sa y minus 5. Bi napisali 2 puta minus y je minus 2y i 2 puta minus 5 bi stavili minus 10. Pazite, ovaj minus odnosi na oba člana. Zato je zgodnije ovako 4 dijeljeno 2 je 2, zapisati 2 u zagradi i u sljedećem koraku lijepo izmnožiti da vam se ne dogodi greška. Nepoznanice lijevo minus 2y selimo lijevo, mijenja predznak. Ostalo je 4 plus 10 sa desne strane, odmah možemo izračunati 14. 5 seli, mijenja stranu, mijenja i predznak. 2y je dakle, koliko je ovo? 14 minus 5 je 9. I kad sve podijelimo s 2, 9 dijeljeno 2 nije neki cijeli broj, nije cijeli broj, pa ćemo ga pisati u obliku razlomka, 9 polovina, kojeg bismo skratili da možemo, ali ne možemo. Jer 9 i 2 nemaju zajednički dijelitelj, ali možemo ga zapisati u obliku mješovitog broja. Jer je brojnik 9 veći od nazivnika 2, pa je 9 dijeljeno 2 4 cijela. 4 puta 2 je 8 i do 9 je ostala jedna polovina. Dakle, B zadatak. x je jedna tračina, istaknimo rješenje a y je 4 cijela i jedna polovina. I ostaje još c. x 4 je 5,3. Ovaj uređeni par je opet jednak u slučaju da je x, da je prvi element jednak prvom, znači x jednako je 5, a drugi drugom. Ali pazimo, drugi elementi su točno definirani. Ovdje je 4 i ovdje je 3. Ovaj uređeni par Nikad ne može biti jednak ovome zato što ova dva elementa su različita. Znači ovo otpada. I ovdje moramo upisati nema rješenja jer ovaj zadatak i nema rješenja. A sad se vratimo na malo na naše kino. Znači tu je platno, ovo su sjedala, prvi red, drugi red, treći red, četvrti red i tako dalje pa pogledajte možemo li mi tu postaviti brojni pravac a sjedalo svaki red ima sjedalo 1, dva tri četiri evo još jedan brojevni pravac na kojem nanosimo na kojem smo koji je broj sjedala na koji smo sjeli e tu je inspiracija da uvedemo koordinatni sustav u ravnini kako se on uvodi pogledajte u nastavku Kako uvodimo koordinatni sustav na pravcu, naučili smo u prethodnoj nastavnoj jedinici. A sad ćemo uvesti koordinatni sustav u ravnini. U ravnini odaberemo neku točku O i dva pravca međusobno okomita koja se sjeku upravo u točki O. Ta dva pravca možemo nazvati recimo x i y ili p i q, sve jedno je. Nama je uobičajeno da ovaj horizontalni nazivamo sa x, a ovaj vertikalni uspravni sa y. I sad, na pravcu x desno od točke O odaberemo negdje točku koju ćemo nazvati E1. Toj točki pridružimo broj 1. Jesmo li mi time uveli koordinatni sustav na pravcu? Jesmo. Jer znamo točno za bilo koji racionalni broj kojoj točki bismo ga pridružili. Isto tako, na pravcu y odaberemo negdje iznad točke O, točku E2. Po mogućnosti da udaljenost od O do E1 bude jednak udaljenosti od O do E2. Sada opet. Točki O pridružimo broj 0, a točki E2 pridružimo broj 1. Dakle, imamo jediničnu dužinu i na ovom pravcu y. I sad znamo da bilo koji racionalan broj možemo pridružiti odgovarajućoj točki na e, ovom pravcu. Dakle, uveli smo i koordinatni sustav na pravcu y. Na takav način, kad imamo dva okomita pravca, mi smo uveli i koordinatni sustav u ravnini, koji se još naziva pravokutni koordinatni sustav u ravnini. Zašto pravokutan? zato što se ta dva pravca sjeku pod pravim kutama od 90 stupnjeva, ili još kartezijev koordinatni sustav u ravnini. A ravnina u kojoj se nalazi taj sustav naziva se koordinatna ravnina. Slično kao u koordinatnom sustavu na pravcu imamo ishodište. Ishodište koordinatnog sustava je ova točka O. Imamo dvije osi koje nazivamo koordinatne osi. Pazite, vidite da se tu pojavljuje k -O, o slovo o, -O dva puta zaredan. X os se još naziva osa psisa i u njenom pozitivnom smjeru stavimo strelicu. Y os se naziva os ordinata. I sada, točkama u ovoj ravnini možemo pridružiti ne po jedan broj, nego uređeni par brojeva. Evo primjer. Recimo, ovdje je jedna točka. Evo ovdje ćemo je smjestiti. Točka T. Ona, njoj je pridružen uređeni par brojeva. Koji? Prvo, spustimo paralelno sa osi y, koju još zovemo os ordinata. Spustimo, znači pravac, da os x ili na os apsisu i pogledamo koji broj je pridružen ovoj točki. Nama to otprilike neka bude 1, 2, 3. Ja? Potom, paralelno sa pravcom x, povučemo pravac od točke t ili polupravac ili dužinu. Evo ga, do osi y. I taj, ako je to pravac, taj pravac sjeće os y točno u određenoj točki. Evo ovdje primjerice je točka e2 koju smo pridružili broj 1. Znači, koordinate točke t su u ovom našem slučaju. Prvo vidimo kojem broju koje, koji broj je pridružen ovoj točki na osi x? U našem slučaju to je to bio 3. Znači u zagradu pišemo 3 zarez. A Ovoj točki na osi y je bio pridružen broj 1. Znači, točka T ima koordinate 3 1. Općenito bilo koja točka ima koordinate x zarez y. Uvijek se prvo piše x, potom y. I ta prva koordinata se zove apscisa te točke, a druga ordinata te točke. Znači pazimo, riječ apsisa koristimo da bismo opisali dva različita pojma ili zapravo ovako preciznije. Os x je osa psisa, a i ova prva koordinata neke točke se također zove apsisa, ali ne osa psisa nego apsisa. Ovaj pravac y se zove y os ili os ordinata kao i ova druga koordinata bilo koje točke. U nastavku ćemo još pogledati i što su kvadranti.